Mi smo došli predstaviti ovo izvješće Udruge U ime obitelji. To je prvo ovako izvješće o netrpeljivosti i napadima na katoličku crkvu i katoličke vjernike u Hrvatskoj napravljeno. Odnosi se na 2020. godinu, dakle na prošlu godinu. Mi smo dokumentirali ovdje niz slučajeva koristeći se metodologijom europskih i inozemnih udruga za ljudska prava. Dokumentirali smo niz napada na katoličku crkvu koji uključuju izražavanje mržnje i netrpeljivosti, medijske hajke, lažne optužbe, širenje lažnih vijesti, tvrdnje utemeljenih na predrasudama prema vjernicima, osporavanje prava poduke vjeronauka u školama, obavezu i prava biskupa i svećenika da iznose u javnosti stavove katoličke crkve o društvenim pitanjima, napade na katolički nauk, provale u crkvene objekte, oskvrnuća, devastiranje crkvenih objekata i niz drugih pojava koje smatramo da su zabrinjavajući za hrvatsko društvo. Mi smo ih kategorizirali i svako od ovih koje sam navela dokumentirani. U procesu prikupljanja ove dokumentacije, dokumentiranja ovih napada i širenja netrpeljivosti prema katoličkoj crkvi i katoličkim vjernicima, u stvari na vidjelo izašao jedan fenomen, a to je da se u Hrvatskoj katolicima izjašnjava gotovo 90% stanovništva i po kategoriji vjeroispovijesti katolici spadaju u većinu u hrvatskom društvu. Međutim, istovremeno se događa jedan fenomen da je ta većinska skupina sustavno napadana od jednog dijela medija, političara i specijaliziranih grupa koje isključivo napadaju katoličku crkvu, bave se njezinom difamacijom i nalazi se u poziciji koja je inače poznata iz prošlosti da funkcionira u totalitarnim sustavima. To je da su politika i mediji u funkciji opresije većine od strane manjine. Dakle, mi mislimo da će ovaj fenomen koji ovaj naše izvješće pokazuje biti predmet daljnjih istraživanja. Još smo nešto u procesu prikupljanja i dokumentiranja ovog izvješća. Pokazalo se da u Hrvatskoj institucije nadležne, mi smo se prvo obratili Ministarstvu unutarnjih poslova, oni su nas uputili na Ministarstvo pravosuđa, da nadležne institucije nemaju sustav praćenja ovakvih kršenja prava, ustavne vrijednosti kao što je vjeroispovijest i nemaju način da nam izvuku takve događaje kako bismo mogli pratiti kakav je odnos i kakva su kršenja prava različitih vjeroispovijesti u Republici Hrvatskoj. I treća stvar za koju mislim da je važno reći, da ovo izvješće svakom dobronamjernom čitatelju će pomoći razlikovati konstruktivnu kritiku utemeljenu na argumentima koju mi smatramo preduvjetom osobnog i društvenog razvoja za sve dionike u društvu, pa tako i za katoličku crkvu i svaku drugu vjersku zajednicu, od blaćenja, napada, širenja mržnje i netrpeljivosti, diskriminacije, osramoćivanja i svega onoga što nikako nije u skladu sa demokratskim postavkama našeg društva ili bar onog što želimo biti. Evo. Građana i civilnog društva prikazati nesrazmjer i nejednakost u prakticiranju temeljnih ljudskih prava i sloboda, i to napose u participiranju onih sloboda i prava pojedinca koje su istome Ustavom Republike Hrvatske i međunarodnim ugovorima i konvencijama zajamčeno njegovom svakodnevnom životu, svatko mora ostati zatečen grubom i galopirajućom tendencijom u povredi istih koja proizlazi iz ovog izvješća koje vam danas predstavljamo. Ne radi se tek o nekom od ljudskih prava, odnosno sloboda, već o onome koji je Ustavom Republike Hrvatske podignut na razinu koja je više od ostalih ljudskih prava, i to na način da se pravo na vjeroispovijed ne može i ne smije ograničiti čak ni u slučaju ugroze države, kao što je to primjerice slučaj za većinu Ustavom utemeljenih i štićenih ljudskih prava u izvanrednim situacijama, na primjer u ratu, elementarnim nepogodama i sl. Možda je više upada u oči da dugogodišnje sustavno marginaliziranje ovog problema u njegovom sprječavanju, praćenju i adekvatnom sankcioniranju ne prati samo mediji i civilno društvo, već i institucije države, a kako je to već danas rečeno. Dakle, mi tu više ne govorimo samo o povredama temeljne slobode na vjeroispovijed, ne samo o teroru manjine nad većinom, a što bi već samo za sebe predstavljalo izvitopereni i manipulativni kvazidemokratski sustav, već u postojanju sustava koji je svrha samome sebi i koji je okrenuo leđa onima koji su ga uspostavili, a to su svi građani naše domovine.
načinu kako smo prikupljali podatke za ovo važno izvješće i na koji način smo ga znači zaključili i koje ćemo preporuke dati različitim instancama u društvu i u medijima. Evo, kako je gospođa Markić rekla na samom početku, krenuli smo, metodologija našeg rada je bila tada da smo uputili Ministarstvo unutarnjih poslova zahtjev za pristup informacijama u vezi sa podacima koje se odnose na zločine iz mržnje zbog vjeroispovijedi, o javnom poticanju na nasilje, diskriminaciju zbog vjerske pripadnosti, o slučajima kaznenih djela protiv imovine Katoličke crkve te prekršaja zbog diskriminacije na vjerskoj osnovi u 2020. godini. I ono što nas je zaista zapanjilo je da naše društvo u 21. stoljeću nema jasno kategorizirane niti sistematizirane ove podatke, kao da niti ne postoje, a to samo znači da društvo i institucije, naše javne institucije koje bi trebale štititi prava građana, da one jednostavno to uopće nisu prepoznale kao društveni problem.